Budimo grad politička je platforma obrazovanih, odgovornih, ostvarenih, dobronamjernih ljudi s profesionalnim i osobnim kredibilitetom i integritetom koji su zabrinuti za budućnost Varaždina odlučili pokušati izravno sudjelovanjem u političkim procesima utjecati na način na koji se donose odluke o našoj budućnosti, a na temelju univerzalnih demokratskih vrijednosti za koje smo zaključili, kako sam već i prije naglasila, da u najmanju ruku su izblijedili, a ponegdje i nestali. U okupljanju osoba koja se uključuju u rad ove platforme, osim što želimo, važno je i što nikako ne želimo, a to su privatni interesi, klijentelistički planovi, nepotizam i korupciju, za koju smatramo da je ima. Da ima puno, a koji smo već dokazivali da zaista i postoji. Zagovaramo zakonitost, stvarnu transparentnost, solidarnost, pristojnost u javnom prostoru, konstruktivnost i naglašavamo otvorenost i građansku aktivnu participaciju. To su elementi s kojima bi se trebala složiti baš svaka politička opcija na političkoj sceni i sigurna sam da upravo to imaju u svojim programima. A mi smatramo da su se ti elementi uglavnom izlizali u svakodnevnom političkom žargonu i djelovanju, a uvjereni smo i kod mnogih u stvarnom radu djelomično ili potpuno nestali u moru rođaka, kumova, susjeda, pajdaša. Zbog svega toga želimo buditi i probuditi, želimo vratiti vrijednosti koje ne vidimo u trenutnom vođenju grada. Budimo grad i budimo grad svijetu. Bravo, Duda.